Ja. Sretnika, kako splaši malo djecu. E pa djeca su bila dobra čitave godine. Ne bi se. E pa ja bi. Djeto, jeste li bile dobri? Da. Želite li čuti priču o Svetu Nikoli? Da. Ako ćete biti dobri, nešto ću izvaditi iz svoje vreće. A ti, Franku, se sjedni i šuti. Što to znači? Tada ćemo im reći da je darivanje zapravo sjećanje na dragog čovjeka
podarujemo svoju obitelj i svu svoju sreću. I naša će djeca te običaj prenositi svojim potomcima. O sestre, očevo, čini mi se kao da vidim vjekovima budućnost. Doći će vrijeme.